Pozdrav svima. Kao što sam najavio, evo moje uživo javljanje u OFU i možete vidjeti naslov i tema ovog mog javljanja uživo je kome smetaju moja novinarska istraživanja. Provjeriti ću samo da li ste postavili kakva pitanja na stranici, u komentarima najave javljanja uživo. Čisto da vidim, nije za sad bilo pitanja. Vidjet ćemo da li će ih biti kad krenemo s temom. I evo samo da podijelimo javljanje na stranici i krećemo s pričom. Evo ga, samo da. I idemo. Kao što ste mogli pratiti u OFU, negdje od početka 2020. godine krenuo sam odmah s istraživanjem priče o tajnim računima u Južnoafričkoj republici, na Malti, Saudijskoj Arabiji, uglavnom o mreži tajnih računa pravnih i fizičkih osoba preko kojih financijske i poslovne operacije kontrolira prilično kontroverzni tajkun, tranzicijski tajkun Danko Končar. U tom sam istraživanju pronašao nešto bitno što se nastavljalo na moja dotadašnja istraživanja, a to je veza na tragove novca s tajnih računa koja se bila negdje izgubila nakon raspada one nekadašnje Hypo grupe. Dakle, kad su se tajni računi u Hypo grupi zatvorili, kad je Hypo grupa doživjela poslovni i financijski kolaps zbog međunarodne istrage o pranju novca, uhićenja članova uprave, uhićenja čak i mnogih austrijskih ministara i dužnosnika, tad je najednom iz Hypo grupe novac nestao. Istraga, i to su mi višekratno ponovili i potvrdili austrijski istražitelji, istraga nikad nije utvrdila dvije ključne stvari. A to je otkud je novac dolazio u Hypo grupu, dakle otkud je Hypo grupa crpila oko 150 milijardi eura za plasmane u fiktivne kredite, dakle za plasmane u operacije pranja novca. I druga stvar je bila gdje je novac nestao u trenutku poslovnog kolapsa Hypo grupe. Te dvije stvari austrijska istraga nikad nije utvrdila i nažalost i ponovljena austrijska istraga koja je išla negdje 2016. i 2017. godine i to je bila ujedno i zadnja parlamentarna istraga u austrijskom parlamentu vezana za poslovanje Hypo grupe i tajnih i poslovanje preko tih tajnih računa, niti ta istraga, nažalost, nije utvrdila te dvije stvari. Dakle, otkud je novac došao, otkud su te milijarde došle i gdje su završile nakon što je Hypo grupa propala i doživjela kasnije svoje preimenovanje, prodaju nekakvom američkom fondu, što je isto vrlo zanimljivo i tako dalje. Međutim, moji dokumenti su do početka prošle godine vrlo jasno razotkrivali otkud je novac došao. Dakle, mogli smo utvrditi za masu tajnih računa, fizičkih, pravnih osoba i za 55 tajnih fondacija u Lihtenštajnu mogli smo utvrditi da je novac došao sa Balkana. Dakle, za otprilike iznos od 150 milijardi eura koji je došao na tajne račune u Hypo grupu, mogli smo utvrditi da je novac stigao
sa Balkana. Iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije i jednim manjim dijelom Crne Gore i Makedonije. Ono što nismo znali, gdje je novac nestao nakon raspada Hypo grupe. I ja sam naravno i nakon objave knjige Krvave balkanske milijarde i nakon objave drugog izdanja knjige Krvave balkanske milijarde nastavio istraživati, nastavio slijediti trag novca. Stara kriminalistička izreka kaže, trag krvi i trag novca ne možete sakriti. Kao naručeno zapravo došla je jedna informacija iz Južnoafričke republike da se protiv Danka Končara vodi jedan sudski postupak zbog određenih prijevara u tamošnjem rudarskom poduzeću kojeg je bio vlasnik i da su ga sindikati kazneno prijavili između ostalog za pranje novca. Tad mi se upalila crvena lampica, došao sam tijekom mog istraživanja do svih izvornih dokumenata iz Južne Afrike i do izvorne kaznene prijave sindikata koji ga je u Južnoj Africi prijavio i traži njegovo procesuiranje i do financijskih transfera i do iskaza direktora tvrtke koje je vlasnik bio Danko Končar. I ono što je bilo jasno iz tih dokumenata bilo je to da novac kojim je raspolagao, novac kojim se raspolagalo u južnoafričkim operacijama vuče svoje korijene iz financijskih operacija preko Hypo grupe. I tu sam se prvi put mogao uloviti za konkretan dokaz, za konkretnu informaciju, za konkretan dokument da pranje krvavih balkanskih milijardi opljačkanih od 90-ih do danas traje i dalje. I da dalje funkcionira taj povjerenički sistem, samo su ga nakon pada Hypo grupe morali malo prilagoditi, morali malo zataškati, prikriti i obzirom na promijenjene zakonske i financijske propise u posebnim zemljama Europske unije, morali su prilagoditi svoje operacije pranja novca takvom načinu pranja novca da ne dođu pod radare europskih nadzornih institucija. I bilo je jasno, dakle, da su tad morali svoje financijske operacije prebaciti sa teritorija zemalja Europske unije i sa teritorija zemalja koje imaju potpisane sporazume s Europskom unijom u neke treće zemlje, pod treće ingerencije i preko banaka, preko financijskih kuća, preko pravnih osoba i mreže pravnih osoba koje sa Europskom unijom nemaju ništa, odnosno ne mogu ni na koji način potpasti pod ingerenciju Europske unije. I ono što je tu bilo izuzetno zanimljivo, bilo je to da se vrlo brzo pokazala veza između operacija ovog Danka Končara u Južnoj Africi i poslovnih operacija ljudi s kojima je interesno i poslovno povezan na području Republike Hrvatske ili primjerice konkretno u gradu Zagrebu. I tu se vrlo brzo pokazala ta poslovno-interesno-financijska veza pripuzovih sa Dankom Končarom i njihovi zajednički interesi u poslovima i određenim operacijama na području Republike Hrvatske. I bilo je jasno da Danko Končar zapravo služi kao paravan puno većih, puno zbiljnijih financijskih operacija. Tad sam naravno krenuo i u ozbiljnije ponovno istraživanja. Godinama istražujem poslove klana Pripuz. 2013. godine sam u Europskom parlamentu između ostalih stvari kad sam govorio o operacijama pranja novca u Hrvatskoj, kad sam govorio o metodama pranja novca u Hrvatskoj, govorio sam i o operacijama klana Pripuz. Identificirao sam klan Pripuz kao jednu od ključnih organizacija za operacije, visoko profitabilne operacije
pranja novca u Hrvatskoj. Ta moja prezentacija, dakle prezentacija koju sam 2013. godine u četvrtom mjesecu održao pred specijalnim antikorupcijskim odborom Europskog parlamenta, je i danas na službenim internetskim stranicama Europskog parlamenta i u tom dokumentu na stranicama Europskog parlamenta i dalje je jedna od identificiranih grupacija za te visoko multimilijunske operacije pranja novca sumnjivog porijekla je i klan Pripus. Tako da niz godina paralelno sam zapravo istraživao sve te organizacije, sve te grupacije, sve te klanove. Istovremeno sam istraživao aferu Hipo, istovremeno sam istraživao tajne račune. Da bi mogao jednostavno usporedbom podataka, usporedbom dokumenata do kojih dolazim, vidjeti u kojoj mjeri se te operacije preklapaju, u kojoj mjeri te operacije idu zajedno, koji su povjerenici povezani, kako je taj milje, dakle taj milje organiziranog kriminala međusobno povezan, umrežen, kako je umrežen s bankama, kako je umrežen s poslovnim ljudima, kako je umrežen s pojedinim odvjetnicima, kako je umrežen s pojedinim tajnim tranzicijskim tajkunima. I naravno tek višegodišnjim praćenjem tih usporednih dokumenata, usporednih informacija, podataka, financijskih transfera, tek kad to više godina pratite, a te njihove operacije pratim eto od 99. godine, tek tada možete na temelju određenih pokazatelja zaključiti da su u ovom slučaju operacije tranzicijskog tajkuna Danka Končara i operacije klana Pripuz povezane i da zapravo te financijske operacije, sumnjive financijske operacije, očito imaju za cilj ubaciti preostali crni tranzicijski novac, dakle preostali novac sumnjivog porijekla koji nakon afere Hipo je njima ostao neupotrebljiv. Moramo znati da je oko 47,7 milijardi eura. Ne znam da li dobro čujete podatak. A za svaki taj iznos koji vam izgovaram, imam svaki dokument na kojem računu tajnom se nalazilo to, i to imate u mojoj knjizi Krvave balkanske milijarde, vrlo detaljno objavljeno. Znači, 47,7 milijardi eura. Padom Hipo grupe nikad nije pronađeno. Sakriveno je. I naravno da me zanimalo gdje je sakriveno. Naravno da me zanimalo tko je sakrio i naravno da me zanimalo tko su novi povjerenici, kakva je struktura nove mreže povjerenika koja kontrolira te tokove novca. I nastavio sam naravno istraživati, tu sam došao evo, do te priče o Danku Končaru, toj južnoafričkoj vezi tajnih računa i pranja novca i onda povezanost Danka Končara sa financijskim operacijama na Malti, sa sumnjivim operacijama poslovnim na Malti i potom njegova povezanost sa interesima Pripuzove organizacije u Hrvatskoj. Ispričavam se, samo ću na trenutak pogledati kakva su pitanja. Evo, dakle, gospodin koji uporno provocira, zašto ne odgovaram na sve komentare? Pa na uvrede i provokacije neću odgovarati. To je moj kanal istraživanja koja radim, dobivate besplatno i ne moram još trpiti uvrede i provokacije likova koji očito u svojim komentarima žele braniti Pripuzovu mafiju. Hvala vam, evo, hvala Barbir za komentar i podršku. Pa točno, Pavao Roca, točno, evo, sve ste rekli u svom zaključku. Filipe, pozdrav. Darko, pozdrav. Da, nastavimo s pričom.
I tada sam se bacio uz ono istraživanje o Končaru koje ste mogli pratiti na kanalu OFF i moći ćete dalje pratiti na kanalu OFF. Dakle, ja to istraživanje nastavljam. U međuvremenu imam i nove dokumente. Prema tome, u sljedećih nekih 3 do 4 tjedna vidjet ćete nastavke priče o Končaru. Međutim, istovremeno sam nastavio istraživati Pripuze, njihove operacije kojima se trenutno bave i naravno da su tu njihove poslovne operacije se potpuno uklapale u taj, da kažem, u tu šemu, tu novu južnoafričku šemu koju sam otkrio otkrićem tih Končarevih operacija. Ono što je naravno bilo zanimljivo, bilo je i to da se vrlo brzo pokazalo kako je ta krimogena infrastruktura, dakle kako je ta mafija danas bolje umrežena s vlasti nego što je bila prije. Dakle, danas direktno imaju direktnu povezanost sa pogotovo aktualnom vlasti u Republici Hrvatskoj. Iako se sjećate mog istraživanja o Pripuzovoj vezi sa Berošem, odnosno Pripuzovoj vezi sa sestrom i poslovnom odnosu sa sestrom Vilija Beroša, a time i interesnoj povezanosti s Berošem, jer svugdje u svijetu, u svim civiliziranim zemljama, bi činjenica da sestra ključnog čovjeka vlade radi za Pripuza značila interesnu povezanost tog člana vlade sa Pripuzom. I potpuno je nebitno jesu li se oni ikad u životu sreli, vidjeli, bitna je ta interesna povezanost koja nesporno postoji. I vi se sjećate, nekoliko sam priloga objavio vezano za taj odnos i tu vezu Pripuz-Beroš, za vezu Beroševe sestre i Pripuza. I prilično sam vam, da kažem, plastično objasnio da je Beroševa sestra ključna osoba Pripuzovog poslovnog carstva. I to ne može biti slučajno. Ne može biti slučajno da Pripuz ima tako veliko povjerenje u nekoga, da mu vodi sve poslove praktički, da kontrolira njegovo poslovno carstvo, a da nisu interesno ozbiljnije povezani. Pa zar vi mislite da je Pripuz našao nekog preko javnog natječaja da mu kontrolira sva poduzeća, sve poslovne i sve financijske operacije? Mislim da ni vi ni ja nismo toliko naivni. Prema tome, nakon tog istraživanja i nakon što sam utvrdio te južnoafričke tokove novca, onda povezanost Končar Pripuzova organizacija, krenuo sam u utvrđivanje tih Pripuzovih operacija i povezanosti s HDZ-ovom vladom u Hrvatskoj u ovom trenutku. I tu sam prilično detaljno razotkrio stvari, svaku firmu, svaku pravnu fizičku osobu, sve povezanosti. Sjećate se, objavio sam vam prilog sa vrlo detaljnom šemom na koji način to funkcionira. Objavio sam vrlo detaljno poslove koje su Pripuzove firme dobile tek nakon što je aktualna HDZ-ova vlada preuzela vlast, da ne bude zabune. Dakle, poslove s Ministarstvom obrane, poslove s Ministarstvom unutarnjih poslova, poslove s Ministarstvom zdravstva. Sve te poslove, primjerice, Pripuzove firme nisu imale ugovorene prije dolaska HDZ-ove vlade na vlast. Nakon toga, nakon što je ključni čovjek HDZ-ove vlade interesno povezan i izložen prema Pripuzovoj organizaciji, zamislite, ta organizacija dobiva milijunske poslove za državu. I nastavio sam tad to istraživati. Nakon toga sam, evo sad ćemo zapravo nastaviti, čekajte da vidim ima li kakvih pitanja. Ima li kakvih pitanja? Dosta mi je sitno, pa s pranjem novca za vrijeme. Petar Čavar je, ja sam o tome i pisao, o tome sam govorio, vrlo detaljno sam pisao o tim operacijama
pranja novca HDZ-a, BiH i Herceg Bosne. Objavio sam jako puno dokumenata, ja mislim negdje oko 500-tinjak dokumenata o toj temi i toj priči. I u mojoj, evo i novoj knjizi i u drugom izdanju knjige Krvave balkanske milijarde imate cijelo jedno poglavlje, ne posvećeno, nego cijelo jedno poglavlje istraživanje tih tokova novca preko Herceg Bosne i HDZ-a Bosne i Hercegovine, i tu su objavljeni neki od najtajnijih dokumenata koji dokazuju te operacije. Dakle, da, ne samo da sam da nešto znam, nego sam se time bavim godinama i o tome sam pisao, i to imate u mojoj knjizi Krvave balkanske milijarde. Matija Matijašić. Pa teško je doći do informacija tko su vlasnici, tko su stvarni vlasnici računa. Teško je doći uopće do dokumenata. I samo zahvaljujući tome što se ovom temom i tom pričom bavim evo od 99. godine. Znači prvi tekst o tim pričama objavio sam u veljači 99. godine. Znači prije 22 godine sad skoro. I samo zahvaljujući tome što tako dugo istražujem i što imam određene ulaze do pristup ljudima koji imaju dokumente, jer imaju povjerenja u mene da ih neću razotkriti, da ću zaštititi njihov identitet, i s druge strane imaju povjerenja da ću ja dokumente objaviti, da neću njima trgovati kao što to rade neki ljudi koji se predstavljaju kao novinari. Morate znati da zbog svih tih stvari koje sam ja radio 22 godine kao istraživački novinar, imam pristup određenim podacima, informacijama, dokumentima, određenim ljudima, i u relativno kratkom roku kad dobijem neki dokument mogu provjeriti i njegovu vjerodostojnost, i recimo kad se radi o tajnim računima mogu provjeriti tko iza njih stoji. Siniša Cvjetković, samo da pročitam. Pa Siniša, niste u pravu. Ja izlazim javno s tim dokumentima i podacima već 22 godine. Dakle, niste u pravu. Veliki dio tih dokumenata objavljen je u mojoj knjizi Krvave balkanske milijarde. Možete nabaviti i vidjeti. Ono što biste vi vjerojatno htjeli je da ja besplatno objavim moje 22-godišnje istraživanje na internetu, pa da se vi svi možete time baviti. Nažalost, to ne mogu. Ja sam slobodni novinar. Ja nemam redakciju, nemam poslodavca, nemam stalne prihode i jedva preživljavam. Nadam se da to razumijete isto kao čovjek koji mora preživjeti od svog rada. Dakle, to istraživanje, ti dokumenti, to je moj rad. I ja vam taj rad pružam i u OFU besplatno, a ono što od čega moram živjeti, to su moja objavljivanja. I zato recimo, evo, velik dio tih dokumenata imate u knjizi Krvave balkanske milijarde, možete je kupiti i vidjeti dokumente. Druge dokumente koji nisu u njoj objavit ću u nekim sljedećim istraživanjima i tako dalje. Ali ne možete od mene očekivati da radim besplatno i da ne mogu preživljavati. Jer vjerojatno ni od vas, Siniša, niko ne očekuje da besplatno radite. Jel? Pa evo, Zviro, vidim vašu poruku o Đuri Đakoviću. Nažalost, mi novinari, da bismo mogli o nekim stvarima javno govoriti, moramo imati prvo izvor informacija, drugo dokaze za priču o kojoj govorimo i koju istražujemo. Dakle, nažalost, jedini način da mi znamo što se to događa u Đuri Đakoviću, a što već nismo, ja sam pisao o Đuri Đakoviću, vjerojatno pretpostavljam ovom najnovijem što vi govorite nisam, ali da bismo mogli, moramo imati sugovornika iznutra. Nažalost, neko mora biti bar jednako toliko odvažan kao mi da nama progovori o tome da bismo mi to objavili. Znam, Zviro, što je Đuro Đaković. Vedrane, najveći dio je pročitan. Roberte, kao što sam rekao,
morate pogledati ovom što sam sad govorio, morate pogledati ranije videe, vidjet ćete da su u njima dokumenti, dokazi, argumenti. Za ovo drugo što govorim imate sve dokumente objavljene u mojoj knjizi Krvave balkanske milijarde. Nemojte biti bezobrazni, ja ne brbljam, ja objavljam moja istraživanja. Prema tome, vi očito, Robert Jakac, niste pratili moj rad, vi očito niste pratili dosadašnje objave u OFU i očito niste pročitali moju knjigu, pa ste vi taj koji brblja. Evo, samo malo da vidimo dalje pitanje. Domagoj Vukašin, što mislim o Kumeku od Jurićana? Iskreno, evo, mislim da je to priča o jednom potrošenom čovjeku, fokusirana namjerno na potrošenog čovjeka umjesto na stvarne igrače iz Sjene. Kao što znate, ja mislim da sam na prošlogodišnjim pres konferencijama Milana Bandića postavljao najneugodnija pitanja i najprovokativnija pitanja. Moja pitanja o vezama Milana Bandića s mafijom i kriminalom možete vidjeti u OFU, pogledajte u ranijim videima, vidjet ćete kakva sam mu pitanja postavljao. Međutim, ono što je još bitnije, ako Bandić padne, a ostane ta mafijaška krimogena infrastruktura iza njega, ona ostane u moći, onda nismo ništa napravili. Onda nije ništa napravljeno. Dakle, treba udarati tu mafijašku infrastrukturu iza Milana Bandića. Jer ako padne Milan Bandić, ok, pao je Milan Bandić, ali ako ostane Pripuzijada, vi morate znati, Pripuzova organizacija danas je jedina stvarna organizacija koja ima vlast i koja kontrolira grad Zagreb. Ako oni ne padnu, onda je potpuno svejedno koji patuljak će biti na čelu grada Zagreba. Dražen Lovrić. Imam komentar za medijsku nezainteresiranost. Medijska industrija i novinarstvo nisu dvije iste priče. Mediji imaju svoje vlasnike, mediji imaju svoje sponzore, mediji imaju financijske interese, poslovne interese, bankarske interese iza sebe, vlasničke interese, i oni, medijski radnici koji rade u takvim medijima, prisiljeni su naravno izvršavati naloge svojih nadređenih. Ja sam novinar. Ja sam istraživački novinar. Ja sam slobodni novinar. I zato mogu raditi ovo što radim. I zato ne želim, se ne želim predati. Zato ne želim, što bi se reklo, položiti olovku. Nego želim nastaviti s tim radom. Oni naravno ne da nisu zainteresirani. Prate oni svi što ja radim. Tu i tamo nešto objave ili krivotvore od mene, ukradu, kopiraju, copy-pastaju. Ali morate znati, oni to naprosto, oni su plaćeni da vam skrivaju ono što vam ja otkrivam. I to je osnovna razlika između novinarstva i medija, je da mediji imaju pravo na cenzuru, mediji imaju pravo, medijima je najbitniji privatni interes koji se iza njih krije. A novinarstvo nema pravo na cenzuru, novinar nema pravo na skrivanje informacija, novinar nema pravo na trgovinu informacijama, novinar nema pravo na bilo kakav privatni interes. Novinar je sluga javnog interesa i novinarstvo je služenje javnom interesu. I zato ja više moje, neću evo čak to ni izgovoriti, zato ja više medijske djelatnike ne mogu, naprosto ne mogu, jer je stvar dobrog ukusa i ako hoćete želuca, da ih ne nazivam novinarima, oni su medijski djelatnici. I oni nisu, oni ne spadaju u novinarstvo. Novinarstvo je, nažalost, izgubilo bitku za javni interes. Bitka za novinarstvo je, nažalost, izgubljena bitka. I nas, nekolicina preostalih, koji nismo u medijima, koji nismo u mainstream medijima, koji ne želimo biti u mainstream medijima. Dakle, svi, i ja sam mogao biti u mainstream medijima, da sam pristao na tu igru.
da sam pristao šutjeti onom o čemu se od mene traži šutnja, skrivati vam informacije za koje se od mene traži da vam skrivam, skrivati vam teme koje vam mediji moraju skrivati, da sam sve to pristao. Danas bi imao pare, imovinu, sigurnost, sve što nemam, danas bi imao. Ali ne bi bio novinar. Suštinski ne bi bio novinar, bio bi medijski radnik, bio bi plaćenik medijske industrije i kurvin sin svih onih interesa koji se iza njih kriju. Slobodno pitajte dalje. Siniša Cvjetković, ja sam o svojim, vjerojatno niste pratili, ja sam o svojim istraživanjima svjedočio pred više pravosuđa u Europi i malo prije sam rekao pred specijalnim antikorupcijskim odborom Europskog parlamenta 2013. 2008. sam svjedočio pred hrvatskim pravosuđem i Ivo Sanader je za aferu Hipo i druge afere osuđen najvećim dijelom zbog mojih istraživanja i na temelju mojih dokumenata. Afera HAC, recimo, tajni dokumenti, sve je to procesuirano zahvaljujući mojim objavama, kad još drugi mediji nije bilo šanse da išta objave, niti su htjeli išta objaviti. Svjedočio sam pred njemačkim pravosuđem, austrijskim pravosuđem, bosansko-hercegovačkim pravosuđem, srbijanskim i slovenskim pravosuđem. I neki od tih postupaka su još u tijeku. U Austriji su na temelju mojih istraživanja osuđeni praktički svi članovi nekadašnje uprave Hipo grupe, jedan ministar financija, nekoliko pokrajinskih ministara, pala je tadašnja austrijska vlada zbog umješanosti ministra financija, pala je i pokrajinska vlada u Klagenfurtu, osuđeno je nekoliko odvjetnika, dakle nije baš da nije bilo nikakvih rezultata. Uvijek se odazovem, dakle kad god me tijela bilo koje države pozovu na suradnju kao istraživačkog novinara, ja se odazovem i svjedočim i to mi je potpuno normalno. Nažalost, svjesni ste, zbog velikih financijskih interesa, dakle zbog milijardi financijskih interesa, pazite, radi se o 150 milijardi eura na Balkanu. Nema tranzicijskog tajkuna, nema tranzicijskog moćnika na Balkanu koji u tih 150 krvavih balkanskih milijardi nema svoj dio kolača koji je ukrao i na temelju kojeg je nastala uopće ta infrastruktura tranzicijskih moćnika na Balkanu. I nije vam teško shvatiti da upravo zbog toga pravosuđa svih ovih naših država nisu baš najbrža u tome da procesuiraju sve sudionike u toj pljački 150 krvavih balkanskih milijardi. Pa Toni, evo, ne bi ja idealizirao neke medije, pogotovo ne ove koje ste spomenuli. Hvala vam na podršci, hvala vam na praćenju. Nije ovo Rio 19, ovo nije knjižnica, ovo je moja privatna biblioteka. Dakle, tu ima još polica ukupno, evo, kad već pitate zašto ne bi odgovorio, ukupno ova naša privatna biblioteka obiteljska broji nešto više od 3000 naslova. Od toga su mnoga, dakle ima oko 250 prvih i rijetkih izdanja naših autora, domaćih autora, recimo Iva Andrića, Miroslava Krleže, Vladimira Nazora, sva najrjeđa izdanja, Ivana Gorana Kovačića, Dragutina Domjanića, Branka Čopić, dakle puno ima prvih izdanja u ovoj biblioteci. Evo, na to pitanje toliko, nadam se da je to, to se nalazi u mom stanu. Laura Koveši zna za ova moja istraživanja i ja ću se uskoro, Danice, hvala na pitanju, obratiti Lauri Koveši, naprosto zbog ovih zadnjih napada koje prolazim
unatrag 10 mjeseci u Republici Hrvatskoj zbog naručene likvidacije koju je za mene naručio Klan Pripuz. Dakle, Klan Pripuz je, sad znamo, zahvaljujući određenoj osobi koja je o tome progovorila, znamo da je Klan Pripuz platio za prvo prijetnje meni, napade na mene, a ako ti napadi koji se događaju zadnjih dana ne urode plodom, Klan Pripuz je platio da me se likvidira kao novina, kao osobu, kao čovjeka. I upravo zbog tih razloga ću se ovih dana objaviti ne samo Lauri Kovesi, nego i Europskom parlamentu pred kojim sam svjedočio. I evo, obratit ću se nekim državama da mi sa zamolbom da mi kao novinaru odobre azil zbog toga što je Hrvatska država dopustila mafiji da me likvidira. I zbog toga što Hrvatska država drži ljestve mafiji da me se može likvidirati. Dejane, pozdrav natrag. Rio 19, to je naravno kršenje autorskih prava, iako vi želite kupiti moju knjigu da bi je uploadali da se besplatno čita, to je nepoštivanje mog rada, ja isto od nečeg moram živjeti. Puno riskiram mojim istraživanjima u knjizi, je 20 godina novinarskog rada. 20 godina novinarskog rada, koji mi nije nitko platio, nego sam ja sam plaćao, riskirao život, riskirao obitelj, riskirao sve što imam da bi to istražio. Prema tome, deplasirano je o tome razgovarati. Samo malo, evo, nešto mi se vaša pitanja pomiješaju, samo malo. Gledam. Ispričavam se što traje, ali pokušavam vidjeti sva pitanja. A ima ih dosta. Evo ga, samo malo. Pa evo, Rex Creatorum, odgovorio sam. Ne shvaćam vaše pitanje kao provokaciju. Pa ako je, gledajte, ako je uzrok nereagiranja hrvatskih institucija na plan mafije da me likvidira to što sam ja otkrivao između ostalih i ratne zločine, onda je to novi zločin. Dakle, morate znati, Rex Creatorum, da sam ponosan na sve ratne zločine koje sam kao istraživački novinar razotkrio. I ponosan sam na svakog ratnog zločinca koji je završio s optužnicom i u zatvoru zbog mojih istraživanja. Ja sam ponosan što sam to uradio. A istraživao sam ratne zločine na svim stranama. Jer za mene ratni zločini nemaju nacionalni predznak. Za mene ratni zločini nemaju zastavu, grb, obilježja. Za mene je samo jedino obilježje ratnog zločina. Zločin sam po sebi. Za mene počinitelj ratnog zločina ima jednu jedinu pripadnost nacionalnu, jednu jedinu vjersku pripadnost, jednu jedinu zastavu, jedan jedini grb, a to je ratni zločinac. I kao istraživački novinar, kao čovjek, mogu tim temama pristupati jedino tako. I samo tako i uvijek tako. I uvijek ću tako postupati. I ponosan sam na sve slučajeve ratnih zločina koje sam istražio, o kojima sam pisao, o kojima sam objavljivao. A kažem vam, objavljivao sam i istraživao o ratnim zločinima na svim stranama. I na to sam ponosan. Ako je to razlog zbog kojeg Hrvatska država dopušta da me mafija likvidira, jer sam tobože nacionalni neprijatelj, onda ta Hrvatska država čini jedan novi zločin, što nesporno i čini. Koji je motiv HND-a za nereagiranje? Pa to morate pitati njih. Evo, pitajte njih. Nedavno je i ogranak slobodnih novinara HND-a, jedan od najvećih ogranaka Hrvatskog novinarskog društva, kojem sam predsjednik, službeno zatražio od HND-a da reagira
Hrvoje Zovko je protiv mene pokrenuo postupak za izbacivanje iz Hrvatskog novinarskog društva samo zato što sam se borio za prava slobodnih novinara, samo zato što sam tražio veću financijsku i poslovnu transparentnost Hrvatskog novinarskog društva, jer sam smatrao da mi novinari moramo biti prvaci u transparentnosti i prvaci u dostupnosti informacija ako to tražimo od drugih. I ne možemo imati u odnosu na sebe dvostruke kriterije. Za sve drugo morat ćete pitati Hrvoja Zovka. Zašto recimo Hrvoje Zovko staje na stranu HDZ-ovog tajnika čiju sam izjavu objavio kako su ukrali 30 milijuna kuna na izgradnji bolnice u Zadru i objavio sam tu tajnu snimku u javnom interesu, a nisam uzeo 100.000 eura da je ne objavim. Hrvoje Zovko staje na stranu tajnika HDZ-a i traži moje kažnjavanje jer sam vama kao javnosti objavio snimku na kojoj tajnik HDZ-a Zadra, bivši tajnik HDZ-a Zadra, svjedoči o tome kako su ukrali 30 milijuna kuna na izgradnji bolnice u Zadru. E sad sami procijenite u čijem interesu Hrvoje Zovko poduzima takve korake. Ja o tom ne želim špekulirati. Pavao Roca, da, razmišljam o dokumentarnom filmu na tu temu, međutim to zahtjeva određena sredstva i za sada evo nismo išli u operacionalizaciju tog posla, ali razmišljam o tom kao jednom od sljedećih novinarskih poduhvata. Aida Milosavljević, hvala vam lijepa evo, i na kupnji knjige i nadam se evo, da ste zadovoljni sadržajem. Hvala vam što ste na taj način pomogli da nastavim raditi, da nastavim moja istraživanja. Dakle, kupnjom moje knjige vi zapravo meni osiguravate da mogu nastaviti raditi, da mogu nastaviti živjeti. Jer ja nemam druge prihode osim svojih novinarskih prihoda. Jasno vam je, ovo što ja istražujem i radim ne odgovara nikome i nitko me neće za to platiti. Osim ako vi kupite moju knjigu i na taj način omogućite da nastavim sa svojim radom. Jura Jambrešić, pa jesam, evo, na neki način OFF je moja redakcija. OFF je moja redakcija, da li ćemo ovaj kanal u nekom trenutku pretvoriti u nešto više, to ćemo vidjeti, ali za sad se pokazalo dobrim, za sad se pokazalo kvalitetnim, pokazalo se da u OFF-u vam mogu prikazati taj moj istraživački sadržaj na jedan novi način, neposredan način, neposrednom komunikacijom s vama, bez rezova, bez montaže, bez muljaže, bez skrivanja, prikrivanja. Možete vidjeti sirovi novinarski rad, sirovu novinarsku informaciju i zato sam nazvao kanal OFF kao format novinarske slobode, jer to je jedan potpuno drugi format od svega onog što u novinarstvu i u medijima vidimo. Roman, ne mogu se povezivati s političarima, ja sam istraživački novinar. Političari imaju svoju misiju, ja imam svoju kao istraživački novinar, shvaćate? Dakle, kao što političar vezom s nekim može sebe kompromitirati, novinar vezom s bilo kojom politikom zapravo bi kompromitirao sebe jer se stavlja u jednu interesnu poziciju. A ja sam doista cijelo vrijeme ove 22 godine se borim ostati nezavisni, slobodni novinar. Baš zato da vam bez ikakvih ograničenja mogu donijeti sve informacije, sve podatke, sve novosti, sve dokumente do kojih dođem. Mate Pavlović, što mislim o Plenkoviću? Evo to možete vidjeti u mojim prilozima na OFF-u, dakle na ovom kanalu. Pogledajte neke od mojih ranijih priloga pa ćete vidjeti što mislim o Plenkoviću. Ne bi na njega trošio vrijeme. Vanja Đermanović, hvala vam na podršci. Hvala Josipe. Hvala gospođo Nada Lakić. Evo, radili smo i vašu priču
o otimanju vaših nekretnina, o golgoti koju prolazi vaša obitelj. Zato mi je drago vidjeti da pratite moje javljanje uživo, da ste nastavili pratiti OFF i da ste ovdje, i hvala na podršci i praćenju. Stojim naravno uvijek na raspolaganju za nešto novo i u vašoj priči. I inače, evo, ljudi čije sam priče radio znaju da sam uvijek bio tu za njih. Uvijek sam bio tu da objavimo priču onda kad je imala argumenta, dakle kad su dokumenti držali vodu, kad je ta priča držala vodu. I za to, za razliku od mnogih mojih kolega, nikad nisam ljudima uzimao novac, nikad nisam imao nikakav interes drugi, evo to zna i gospođa Lakić, osim da objavim vašu priču i da omogućim da vaša priča, da vaš problem dođe do javnosti, dođe u nekakav javni prostor. Jer morate znati, evo, malo prije je bilo postavljeno pitanje o medijima, HND-u, novinarstvu, meni, odnosu njihovom prema meni. Pa mi zapravo ovog trenutka vodimo jednu jako važnu bitku. Nije to samo bitka da li ću ja vama moći objaviti neku informaciju. Nije to samo bitka da li će mene pripuz na kraju uspjeti dići u zrak ili ubiti pred vratima ili nešto drugo. To je, mi vodimo bitku protiv uzurpacije prostora javnog informiranja. Ova kriza u zadnjih godinu dana je pokazala jedan opasan trend u kojem medijska industrija prostor javnog informiranja sve više pretvara u medijski prostor i time ga uzurpira, jer medijski prostor je automatski privatni prostor. On pripada medijskoj industriji, a ne vama kao javnosti. A prostor javnog informiranja pripada vama. Prostor javnog informiranja je vaš prostor. On je prostor javnog interesa. I zašto je Hrvoje Zovko nasrnuo svojim postupcima u HND-u na mene? Pa upravo zato što se naši koncepti razlikuju. Ja branim novinarstvo, on brani medije. Ja branim prostor javnog informiranja, on brani medijski prostor i njegove interese. Ja branim pravo javnosti da zna, on brani određena prava medija da odlučuju o tome što će javnost da zna i na koji način, kako i kada. Dakle, suštinski to se svodi na jedan sukob obrane struke. Ja sam za to da mi novinari moramo pod svaku cijenu, sad više nego ikad, braniti prostor javnog informiranja od toga da ga uzurpira, okupira i oduzme od javnog interesa medijska industrija sa svim svojim skrivenim, prljavim, financijskim, vlasničkim, lobističkim, marketinškim, bankarskim i koje kakvim skrivenim interesima koji se skrivaju iza medijske industrije. Mi novinari moramo biti ti koji ćemo obraniti prostor javnog informiranja za vas, u interesu javnosti i za javni interes. Jer mediji ne služe javnom interesu. Novinarstvo mora služiti javnom interesu. To su ta dva koncepta oko kojih se sasvim sigurno Zovko i ja u priličnoj mjeri razlikujemo. I drugo što se razlikujemo, razlikujemo se u tome da sam u Hrvatskom novinarskom društvu izabran za predsjednika jednog od najosjetljivijih i najugroženijih ogranaka, ogranka slobodnih novinara. 80% slobodnih novinara prema istraživanjima koja smo proveli danas nema novinarski angažman. Ostali su u ovoj krizi bez novinarskog angažmana. Znate zašto? Slobodni novinari su sama suština novinarstva. Oni su stup novinarstva jer nemaju redakcije, nemaju vlasnika, nemaju skrivene interese za koje moraju raditi. Oni imaju samo vas kao javnost, sebe kao slobodnog novinara i temu koju rade, informaciju koju pružaju vama. Dakle, praktički su ostali jedini branitelji javnog interesa. Mnogima to ne odgovara. Mnogima ne odgovara da slobodni novinari uopće kao takvi, kao jedna posebna struktura unutar struke, da uopće opstanu. Jer smo opasni. Znate, ako
tu je matematika vrlo jasna i praktična. Ako tri medija danas uzmu pare od Danka Končara da ne objavljuju njegovu priču, da ne objavljuju priču o njegovim tajnim financijskim operacijama u Južnoj Africi, to košta. Dakle, šutnja se tim medijima plaća u visokim iznosima, marketingom, ovako, onako. I onda se pojavi jedan ludi Margetić koji na svom kanalu sve to objavi. I šta? Uništi im svu kombinaciju, sve račune koje su imali i njihova cijena, cijena medijima, da reketare pada. Razumijete? Zato su oni protiv slobodnih novinara. Pa mi smo njima najveća opasnost. Osim toga, mi smo njima ta brana u koju udaraju konstantno, a mi branimo prostor javnog informiranja. Ne damo da i zadnji dio prostora javnog informiranja postane medijski prostor. I tu je taj naš sukob. Evo da dodatno odgovorim na ono ranije pitanje. Samo malo da vidim dalje. Rio 19 nemam, evo, napravit ćemo to u sljedećim danima. Jednostavno, morate shvatiti, zadnjih 15 dana nisam spavao praktički, non stop smo pod napadima. Dakle, 8.12. je bio prvi veliki napad na mom ulazu i ti su se napadi redali sve do prije neki dan. Dakle, jednostavno sam premoren. Samo da vidim. Bađunko, evo, ako ćete vi govoriti, ako znate neko ko mi može dati informacije za tu reportažu, ja ću je napraviti, vrlo rado. Fran Luka, pozdrav natrag. Vanja, evo, upravo sam do jedne granice i na to odgovorio. Verica Maravić, hvala vam na podršci, na gledanju. Evo, gledam samo da li ima još nekih važnijih pitanja. Evo, ovo je dobro pitanje. Dakle, Tomislav Perin pita, mislim li da iza ovih napada na mene stoji samo Pripuz, je li on povezan ikako sa Zrilićem i Kalmetom. Evo, sad dolazimo na taj dio zadnjih ovih napada. Svi ste vi svjedočili ljetos određenim napadima na mene, vidjeli ste, ja sam to sve objavljivao. 8.12. prošle godine, dakle prije evo, mjesec i pol, na mom ulazu ostavljena je odrezana svinjska glava, krv i izmet kao mafijaška poruka meni. Policija tada, iako je sve prijavljeno, sve je snimljeno, policija nije poduzela ništa. Vlast nije poduzela ništa. Država nije poduzela ništa. Hrvatsko novinarsko društvo nije poduzelo ništa. Vodstvo Hrvatskog novinarskog društva, dakle mislim da je jako bitno zbog razumijevanja i istine činjenica, vodstvo Hrvatskog novinarskog društva nije htjelo poduzeti ništa. Aktualno vodstvo predvođeno Hrvojem Zovkom. Nakon što nakon napada 8.12. na mene nisu poduzeli ništa, dogodio se novi napad 1.1. Dakle, 1.1. bačene su na moj stan dvije eksplozivne naprave koje su raznijele prozor ispred mog stana. Naprave su bile bačene tako da eksplodiraju na prozorima mog stana. Ja sam u prizemlju. Prva naprava je trebala eksplodirati tu, evo točno ispred mene gledano, na prozoru moje spavaće i radne sobe. Moj stan je mala garsonjerica. Dakle, na tom prozoru. Druga naprava je trebala eksplodirati na prozoru moje kuhinje, ali je eksplodirala ranije pa je raznijela taj prozor ispred mog stana. Ova naprava koja je trebala eksplodirati ispred sobe nije eksplodirala, na sreću.
pa se nije dogodila niti nikakva šteta. Niti nakon tog napada, dakle niti nakon tog napada eksplozivnim napravama, policija nije poduzela ništa, vlast nije poduzela ništa i vodstvo Hrvatskog novinarskog društva, predvođeno Hrvojem Zovkom, nije htjelo poduzeti ništa. Ono što je bitno, nakon tog napada eksplozivnim napravama, osobno mi se javila osoba koja je svjedočila tko je naručitelj, tko je organizator, tko je izvršitelj i tko su pomagači napada na mene, koja je svrha. Dakle, ta osoba je svjedočila i dala je dva iskaza na policiji. Ta osoba je svjedočila da je svrha prvo zastrašit me i prisilit na šutnju i na odlazak odavde, a ako to ne uspije, Pripuzovi su direktno naručili likvidaciju. Dakle, pitanje je vremena kad će se dogoditi neka nova slična akcija. Osoba koja je o tome svjedočila na policiji, osoba koja je meni prije svega dala izjavu, a potom dva puta na policiji, ta osoba je imenovala i osobe koje su bile direktni izvršitelji napada eksplozivnim napravama na moj stan 1.1.2021. Dakle, osoba je prepoznala jednu pripuz ovog plaćenika, Bajića, koji je bio u dvorištu na poziciji s koje je bačena eksplozivna naprava, neposredno uoči eksplozije, i prepoznala je i njegovog pomoćnika koji je u tom trenutku bio s njim na dvorištu. Ono što je još bitnije, osoba koja je dala svoj iskaz policiji svjedočila je o tome i da su osobe u mojoj neposrednoj blizini bile zadužene kao pomagači da dojavljuju izvršiteljima napada kako trebaju baciti naprave i da im dojavljuju kad se ja nalazim u stanu, jer te osobe sa svojih prozora vide svjetlo u mom stanu, vide otprilike gdje se ja krećem, osim ako su rolete spuštene, i mogu dojavljivati i dojavljivale su, i to se vidjelo i o tome sam objavio i određene dokumente. Međutim, policija niti nakon toga nije reagirala. Nakon toga su uslijedile nove prijetnje, uznemirivanje noću na adresi, policija ni tu nije poduzela nikakve korake i 21.1., dakle prije svega tri dana, sabotiran je auto u kojem se ja vozim, izbušene su gume. Niti nakon toga policija nije poduzela ništa, vlast nije poduzela ništa, niti vodstvo Hrvatskog novinarskog društva, predvođeno Hrvojem Zovkom, nije htjelo poduzeti ništa. Nekoliko puta sam u ovih, dakle od 8.12. do danas, sam višekratno tražio policijsku zaštitu, tražio sam od policije da me zaštiti, tražio sam od vodstva Hrvatskog novinarskog društva da me se zaštiti, tražio sam od vlasti da me zaštiti. Odbili su to, dakle, ajmo sad razumno, da su me zaštitili kad mi je 8.12. ostavljena mafijaška poruka, odrezana svinjska glava i krv, da su me tad zaštitili, sigurno se ne bi dogodio napad 1.1. A da su me zaštitili nakon bacanja eksploziva 1.1., sigurno se ne bi dogodila sabotaža automobila 21.1. Niti sad me nisu zaštitili. Pripuzova mafija je, dragi moji gledatelji, naručila moju likvidaciju. Znamo organizatore, znamo izvršitelje, imaju pomagače. Nažalost, niti Vlada Republike Hrvatske, niti Ministarstvo unutarnjih poslova, ni policija, ni aktualno vodstvo Hrvatskog novinarskog društva, iako to dobar dio članstva od vodstva traži, ne žele me zaštititi. Prepušten sam jednostavno. Prepušten sam sam sebi. Prepustili su me na milost i nemilost maltretiranju mafije i na kraju mafijaškoj likvidaciji. Nije šala. Imamo iskaze svjedoka. Ja danima ne spavam. Molio sam i neku večer sam bio u policiji, molio sam zaštitu.
Molio sam, dajte bar tu ispred zgrade, pa da me bar tu ne ubiju ko psa dok ležim. Ne, država me ne želi zaštititi. Zašto? Pa zato što im ja svima brkam račune mojim novinarskim radom. Kad bi ja pristo zašutjet, sutra bi bio zaštićen. Ali to ne mogu. Sokol 2601, mislim da ovo vaše pitanje je onako rubno i mislim da to ko mene želi zaštititi ili ne želi zaštititi s mojom pripadnosti narodnom, dakle s tim što sam Židov, nema apsolutno nikakve veze. Dakle, to, da li to provocirate ili zlonamjerno, to doista ne znam, ali eto, ta činjenica apsolutno nema ni sa čim veze. Hvala Mirko Zemljić. Točno, Josipe, kad bi pristao na šutnju, bio bi prodana duša. Ne, čak i da vi to ne znate, ja ću znati. Dakle, kad bi ušao u taj mainstream, kad bi pristao na te zabranjene teme, osjećao bi se kao prodana duša. Uopće je nebitno da li biste vi to znali, ne biste znali, to je nebitno. Ja bi znao. Ujutro kad se pogledam u gledalo, znao bi da sam se prodao koji oni kurvini sinovi koji su se prodali. Hvala Zorane na podršci. Daniel Zadar, hoće li HDZ za išta odgovarati, to ovisi najviše o vama, ne o nama novinarima. Interesantno je i to da vi kao javnost očekujete da mi novinari najčešće budemo i istražitelji, i policija, i suci, i tužitelji, i izvršitelji presuda, ako je ikako moguće. A da vi to promatrate iz sigurnosti svojih fotelja. Vidite, brkate malo lončiće. Mi novinari smo tu da vam pod svaku cijenu, a evo ja to pokazujem životom, dakle doista životom pokazujem, da smo tu da vam pod svaku cijenu, pod cijenu vlastitog života, pod cijenu vlastite egzistencijalne sigurnosti, da vam donesemo informaciju, istraživanje koje odradimo kao novinari. To je naš posao. Da li će zbog toga neko na vlasti odgovarati? Pa ja vas pitam, da li ćete vi kao javnost, da li ćete vi kao čovjek, da li ćete vi kao građanin vršiti pritisak na nekog da odgovara zbog tog što sam ja objavio? Pa ne mogu ja raditi sve. Nešto mora, neka odgovornost je i na vama kao građanima. Shvaćate? To je ono što nas novinare dodatno frustrira. Pa mi ne očekujemo da korumpirana vlast samu sebe sankcionira. Ali očekujemo da javnost reagira na ono što mi objavljujemo. Da javnost zahtijeva nečiju odgovornost. I u krajnjem slučaju, mi novinari smo službenici javnog interesa. Mi novinari smo, vlast ima svoje tajne agente tajnih policija i obavještajnih službi, a mi novinari smo tajni agenti za vas, za javnost. Mi novinari smo tajni agenti javnosti. I kao što vlast štiti svoje tajne agente, neće štititi nas. A nas niko neće štititi ako nas vi kao javnost nećete zaštititi. Dakle, mi kao novinari imamo veliku odgovornost. Već sam govorio o tome. Vama donijeti objektivnu, vjerodostojnu, istinitu informaciju pod svaku cijenu. Imamo odgovornost, čak i kad nam je život ugrožen, donijeti vam naše istraživanje i informacije. Ali vi kao javnost imate odgovornost prema nama. Stati na našu stranu kad nas mafija i vlast ovako gazi kao što gazi mene. Pavao Roca, neki imaju slične priče strani novinari, neki nemaju.
Ali u europskim zemljama barem ti moji kolege strani, ja često komuniciram s njima, barem funkcioniraju u sređenijim sustavima, u sređenijim društvima. I tamo barem netko stane iza njih. Nisu prepušteni sami sebi. I nemoguće je da im se egzistencijalne strane, sa sigurnosne strane, sa raznih niskih udaraca kakvi se ovdje događaju, to je tamo nemoguće. Dakle, oni tamo imaju minimalnu sigurnost. I neki standardi se znaju. Neka granica postoji preko koje se ne ide. Znate, evo kad već pitate da je neki novinar u Francuskoj ili Italiji, čak i u Italiji, da mu je ostavljena 8.12. odrezana svinjska glava i krv na ulazu, taj novinar bi bio u roku od 10 minuta pod policijskom zaštitom. Ja tu zaštitu nisam dobio. E, to je bitna razlika. To je velika razlika. Hvala Siniša na podršci. Evo, Matija, malo prije sam odgovorio. Da, razmišljam o dokumentarcu. Kad će to biti moguće, to ovisi i o sredstvima. Evo ga, dakle, vidim nema nikakvih drugih pitanja. Branko Tufekčić, evo, ima i dalje pametne neke komentare. Dakle, znate, Branko Tufekčić, za takve kao vi, ja imam samo jedan odgovor. A to je moja uzrečica i poslovica koje se držim već jako dugo. Za vas, Branko Tufekčić, vrijedi moja uzrečica da ne treba svakom kretenu tepat da je idiot. Time ću odgovoriti na ovo vaše smeće od komentara. Evo, dakle, ono što sam htio reći, nakon svih tih istraživanja, nakon, ne znam, 50-ak više videa na te teme koje sam samo tijekom prošle godine objavio, nakon objave drugog izdanja knjige Krvave balkanske milijarde, gdje je na 750 stranica objavljeno većina dokumenata i ovih mojih istraživanja o kojima vam govorim, nakon toga napadi su se naredali ozbiljniji, veći i opasniji nego ikad do sada. Dakle, nakon pokušaja moje likvidacije 2014. godine u 8. mjesecu tu ispred stana, nakon čega sam imao policijsku zaštitu i taj pokušaj ubojstva, dakle, službeno je kvalificirano djelo kao pokušaj ubojstva, nikad nije riješen. Nakon toga, ovo sad što doživljavam su najozbiljniji pritisci na mene kao novinara, najozbiljnije prijetnje, najozbiljniji napadi i doista ne znam kako će završiti. I sam ovih dana intenzivno razmišljam što napraviti, što je najpametnije napraviti. Ono što vas mogu vas pozvati naravno da narudžbom knjige Krvave balkanske milijarde podržite moj rad i pomognete mi, ako ništa drugo, da egzistencijalno opstanem. To je ono što vi možete učiniti. Koje ću korake ja dalje poduzeti, to doista ne znam. Prijetnje su ozbiljne. Nastavit ću naravno objavljivati te priče, neke od njih već ovih dana. Recimo, za priču o pljački bolnice u Zadru imam nastavak. Radi se zapravo o priči o pljački europskih fondova, dakle HDZ kao partner mnogim europskim organizacijama je osmislio jedan specifičan model pljačke europskih fondova kroz bolnice i to slučaj Poliklinike Zadar vrlo jasno dokazuje.
i ja ću ovih dana objaviti taj tajni dokument HDZ-ove vlade koji to dokazuje. Dakle, nastavljam ta istraživanja, nastavit ću to objavljivati, ali Igor Aleksandrov, evo, ispričavam se, vidim vaše pitanje zašto policija ne objavi ime svjedoka, zašto bi objavila policija ime svjedoka, da svjedoka ubiju. Jel? Ne razumijem to pitanje, ni svjedok, ni ja nismo dobili policijsku zaštitu, a sve i da dobijemo policijsku zaštitu, mislim da ime svjedoka ne treba objavljivati, odnosno svjedokinje, ne znamo, nije bitno što je. Mr. Kvat, ne znam koji to susjedi vam kažu da lažem, možda susjedi koji su dojavljivali pripozovim izvršiteljima kako da bace eksploziv, ali snimka svinjske glave na policiji postoji, a ja sam objavio jednu snimku krvi na vratima, ja sam, to je bilo ujutro oko 4:30, ja tad nisam izašao iz stana, drugi su zvali policiju, policija je snimila svinjsku glavu, pa možete provjeriti sa policijom, evo da li je to laž ili nije, a ja sam snimio ostatke krvi i govana i to sam objavio. Prema tome i vas i one koje šire takve laži može biti sram. Sramite se. A evo, ako mislite da je ovo šala, nema problema, ja želim da se to isto događa vama, pa da se ovako zajebavate na vlastiti račun i na račun vlastite obitelji. Evo vidim gdje kupiti knjigu. Knjigu možete, ispričavam se, nisam to rekao, knjigu možete naručiti na e-mail adresu margetic.necenzurirano@gmail.com. Dakle, kupnjom knjige Krvave balkanske milijarde pomažete moj novinarski rad, pomažete da naprosto mogu išta nastaviti raditi, jer me vlast nastoji, država, ovo društvo me nastoji uništiti na sve moguće načine. Dakle, kad bi ja sad vama pričao detalje, što sve podmeću da bi me držali u blokadi, što podmeću da bi me izbacili iz mog vlastitog stana. Dakle, ovaj stan sam ja naslijedio od moje bake koja je u njemu bila od 1936. godine. I na jednom stan koji sam naslijedio nasljednim rješenjem, sve uredno, uredno prije, evo, 20 godina, 2001. u veljači, nakon 20 godina izbrišu dokumente, ispada stan nije moj, samo zato da bi me grad Zagreb, naravno to je opet vezano s pripozima, mogao maltretirati. Ja sam podigao tužbu o tome i vezano uz to se vodi sudski postupak. Imam sve dokumente, dakle, da je baka bila legalni vlasnik stana, ali takva maltretiranja prolazi. To doista ili morate poluditi ili morate biti izuzetno uporni i ustrajati u svom. Ja sam, kažem vam, evo, riskirao sve da bi nastavio kao novinar vama donositi moja istraživanja. Riskirao maksimum. I zato me smetaju koje kakve laži na koje više uopće neću reagirati, ali vam kažem, sve čine da me ušutkaju. Kad me nisu uspjeli ušutkat raznim prijetnjama, pritiscima, evo, neke od pritisaka sam vam sad nabrojao kao ovo sa stanom, e onda idu ove fizičke prijetnje, fizički napadi i na kraju naručena likvidacija o kojoj je čovjek dao, odnosno osoba je dala dva iskaza na policiji. Policija nije ništa poduzela. Dakle, jedini način da ja kao novinar preživim i nastavim raditi ovaj svoj posao je to da vi, recimo, kupite moju knjigu, time naravno vi dobivate, ne donirate, nego dobivate informacije koje sam ja 20 godina istraživao. Knjiga sadrži 20 godina istraživanja, sve te tajne dokumente, tajne financijske operacije itd. 750 stranica ima knjiga. Vi dobijete knjigu, a ja
vašom kupnjom knjige mogu nastaviti svoj novinarski rad, djelovanje, svoje istraživanja, jer ja sve plaćam sam. Sve troškove mojih istraživanja, sve troškove odlazaka na teren, snimam sam, sve radim sam. Dakle, ja nemam, kopiram dokumente, dakle, ja nemam logistiku koja bi me u tome podržala. Ovisim naprosto o vama kao publici. Knjigu Krvave balkanske milijarde, drugo izdanje, 750 stranica praktički ispunjeno tajnim dokumentima, možete naručiti na margetic.domagoj@gmail.com. I time, naravno, podržavate moj novinarski rad i omogućavate da nastavim s novinarskim radom. Samo da provjerim ili ima još. Gledam samo da li imamo još pitanja. Evo ga. Ovim zapravo htio sam vam reći što sam sve istraživao zadnjih godinu dana, a što je dovelo do toga da mafija naruči moju likvidaciju i dovelo je do ovih zadnjih najnovijih fizičkih napada na moju sigurnost. Ne znam iskreno kako će to završiti, razmišljam o više opcija. Tražio sam od vlade i vlasti da me zaštiti, naravno kako tražite, kako će me zaštiti neko čiji kriminal i korupciju ja razotkrivam. Razumijete? To je iluzorno očekivanje. I vidjet ćemo što će se dalje događati. Vidjet ćemo ko će kako dalje se tu postavljati. Bojim se da će biti sljedećih napada, jer tako kažu i svjedoci koji znaju da je Pripus to naručio, a činjenica da policija nije poduzela ništa, činjenica da vlast nije poduzela ništa i činjenica da se Hrvoje Zovko radije čuje sa Pripuzovim pomagačima nego sa mnom, govori dovoljno o tome da su svi jednostavno prepustili mene kao novinara na odstrel mafiji. Jedino se još mogu obratiti vama kao javnosti, da znate sve, da znate što to smeta mafiji i kome to smetaju moja istraživanja u Hrvatskoj i zašto me se mafija pokušava na ovaj način riješiti. I kažem još jednom, možete pomoći moj rad, možete pomoći moje djelovanje kao istraživačkog novinara, slobodnog, nezavisnog istraživačkog novinara, na način da naručite drugo izdanje moje knjige Krvave balkanske milijarde, u kojoj na 750 stranica sve ove tajne o kojima sam vam govorio, velik dio toga, tih dokumenata objavljujem. I knjigu možete naručiti na email margetic.necenzurirano@gmail.com. Za sada toliko, evo trajali smo sat i 20 minuta. U sljedećim danima i tjednima objavit ću nove priloge moje istraživačke o temama o kojima sam vam i danas ovdje govorio i nastavite gledati me u OFU u formatu novinarske slobode, što ja volim reći, i daleko od mainstream medija kojima je postalo, glavna misija im je postao rat
protiv javnog interesa i uzurpacija prostora javnog informiranja. Gledamo se u ovo. Hvala vam na gledanju.